Korisnik sam potpore iz fondova EU mjere 6.3. Plan nam je proširiti stado do 50 komada. Više od 1100 korisnika ostvarilo je po 15.000 eura potpore na prvom natječaju programa ruralnog razvoja za male poljoprivrednike. Informiraj se na vrijeme o svim kriterijima dodjele i spremno dočekaj sljedeći natječaj. Više doznajte na internet stranici ruralnirazvoj.hr i na društvenim mrežama. Financirano sredstvima Europske unije. Europa ulaže u ruralna područja.